U skladu s članom 302 Poslovnika, Komisija za izbor i imenovanja podnijela je prijedlog kandidature za izbor potpredsjednika Sabora. Molim gospodina Milasa da obrazloži prijedlog komisije. Komisija je polazeći od ustavnih poslovničkih ovlaštenja na svojoj prvoj sjednici utvrdila prijedlog kandidature za 3 potpredsjednika, a za izbor 4. mislimo danas ne postoje objektivne mogućnosti. Naime, u međustranačkim dogovorima bilo je predviđeno da će 4. kandidata dati Srpska demokratska stranka. Međutim, kako je vama manje više svima poznato, Srpska demokratska stranka je najavila zamrzavanje odnosa sa ovim visokim tijelom i sa Hrvatskom demokratskom zajednicom do daljnjeg i nama uputila jedan brzojav. Ja bih molio, ukoliko je tu taj brzojav, da se pročita. Pročitat ću brzojav koji smo dobili jučer od predsjednika stranke doktora Jovana Raškovića. Poštovana gospodo, Izvršni odbor SDS-a na svome redovitom sastanku održanom jučer 26. maja 1990. u Benkovcu odlučio je da produži suspenziju odnosa stranke sa Hrvatskim saborom i kroatocentričnim političkim stranačkim organizacijama SOM. Odluka o suspenziji je po našem osjećaju zbilje iznuđena prepoznatljivim nasiljem nad našim članom, predsjednikom mjesnog odbora SDS-a za Benkovac, Miroslavom Mlinarom. Htio bih vas uvjeriti da ovaj akt privremenih prekida odnosa nije izraz gnjeva ili političkoga prkosa, još je izlišnije da se u njemu ogleda ultimatum. Čin je duboko povezan sa gubitkom poštovanja i samopoštovanja srpskog naroda u Hrvatskoj. Nama se činilo da je ovo najbolji i najbezbolniji način da se napadnuto samopoštovanje i poštovanje ponovno uspostavi. U ovim okolnostima, razumije se, ne možemo prihvatiti laskavu ponudu da SDS predloži svoga člana, zastupnika, za časno i visoko mjesto potpredsjednika Hrvatskog sabora. Odustajemo od kandidature Jovana Opačića. Zahvaljujemo na dosadašnjoj suradnji, posebno izdvajajući uspješno završene pregovore oko okupljanja vjernika u Cetini. Nadamo se da će naša saradnja u predviđajućim boljim vremenima pokazati punu afirmaciju naše Hrvatske domovine, građene na principima demokracije i slobode, za svakoga pojedinačno autonomno ljudsko biće, svakoga građanina Hrvatske. Posebno zahvaljujem na vašem proglasu povodom ružnih, tužnih i bestijalnih nasrtaja u Benkovcu. Vaša osuda toga nasilja naišla je na svestranu podršku SDS-a i srpskog naroda u Hrvatskoj. Srdačno, Jovan Rašković. Dakle, ovim pismom je potvrđeno definitivno odustajanje od kandidature Srpske demokratske stranke za potpredsjednika Sabora, za mjesto potpredsjednika Sabora, pa molim da to primite na znanje. Zbog toga je Komisija za izbor imenovanja utvrdila samo 3 kandidata za potpredsjednika Sabora Socijalističke Republike Hrvatske, uvažavajući prethodne konzultacije koje su obavljene na nivou političkih stranaka. I to gospodina Sulimanca Stjepana i Šeksa Vladimira iz Hrvatske demokratske zajednice i Percan Ivice iz Saveza komunista Hrvatske, stranke demokratskih promjena. Predlažem vam, gospodo, da svoj glas dadete predloženim kandidatima kako bi danas na funkciju potpredsjednika Sabora izabrali Sulimanac Stjepana, Šeksa Vladimira i Percan Ivicu. Hvala vam. Molim vas da dizanjem ruke, ko je za? Zajedno se. Glasuje se za listu potpredsjednika, 3 potpredsjednika. Molim vas da se opredijelite dizanjem ruku. Tko je za? Hvala. Tko je protiv?
Konstatiram da je prijedlog komisije prihvaćen većinom glasova uz 4 uzdržana, 4 protiv. Zahvaljujem se dosadašnjim potpredsjednicima dr. Mati Crkvencu i dr. Tomislavu Đorđeviću i pozivam izabrane potpredsjednike da zauzmu svoja mjesta. Nastavljamo sa sjednicom. Na temelju člana 312 Poslovnika Sabora, Komisija za izbor i imenovanje podnijela je prijedlog kandidature za izbor delegacije Sabora. Prijedlog kandidature podijeljen vam je na klupe, dobili ste svi. I molim gospodina Milasa, predsjednika komisije, da obrazloži prijedlog. Predlažem vam, gospodo zastupnici, u ime danas izabrane Komisije za izbor i imenovanje da glasujemo i da damo glas za predložene kandidate kako slijedi: Dražen Bobinac, Josip Buršić, Branimir Glavaš, Drago Krpina, Anđelko Kružičević, Ivan Lučev, Ivan Mikulić, Petar Šale, dr. Milan Tapalović, Ivan Tormaš, magister Janko Vasiljević i Đuro Vidmarović. Na glasačkim listićima neće biti stranačka pripadnost zbog toga što se radi o delegaciji Socijalističke Republike Hrvatske, dakle države Hrvatske, i ta je delegacija vezana imperativnim mandatom ovog Sabora. Članom 314 Poslovnika Sabora predviđeno je da prijedlog kandidata za izbor predsjednika i članova predsjedništva Republike podnosi Komisija za izbor i imenovanja, a prilikom izbora predsjednika i članova predsjedništva posebno se glasuje za predsjednika, a posebno za članove predsjedništva Republike. Čini mi posebno zadovoljstvo i čast da u ime Komisije Sabora za izbor i imenovanje ovom visokom i uvaženom Domu predložim kao kandidata za predsjednika Predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske svima nama dobro poznatog i uvaženog doktora Franju Tuđmana, predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Misli da nema potrebe da ovdje govorim o vama dobro poznatim ljudskim, radnim, znanstvenim, drugim sposobnostima i vrlinama gospodina doktora Franje Tuđmana, pa vas pozivam da glasujete kako bi danas izabrali predsjednika Predsjedništva Republike Hrvatske. Isto tako posebnim zadovoljstvom, a u ime Komisije za izbor imenovanja predlažem za članove Predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske sljedeću gospodu i drugove: akademika Dalibora Brozovića, Josipa Manolića, akademika Krešimira Balenovića, Antuna Vrdoljaka, Milojka Vučkovića i akademika Duška Bilandžića. Hvala lijepo. Prije nego što dadem pauzu, jednu dužu pauzu za provedbu tajnoga glasovanja, želim vas obavijestiti da je gospodin Janko Barun Branicani Dobrinović, stari potomak velikaške hrvatske obitelji, zamolio za riječ, pa ga molim da izađe za govornicu.